Nakon utakmice Zrinjski Kruševa 10:1, sa nama je šef stručnog stožera Krunoslav Renulić. Gospodin Renulić, vaša prva debitantska utakmica na klupi Zrinjskog i važna pobjeda, odnosno pobjeda protiv ekipe Kruševa. Uvjerljivo, kako ste zadovoljni s onim što su prikazali vaši nogometaši? Ma, više sam nego zadovoljan, stvarno smo bili angažirani od prve minute, ozbiljni. Shvatili smo utakmicu na jedini mogući način kako to treba. Dakle, ozbiljno i odgovorno, svi su se dobro istrčali, bilo lijepih akcija, puno golova, tako mogli smo zabiti još koji, ali kažem, najbitnije je da smo odradili ono što smo planirali, nije se niko ozlijedio, to je najbitnije. Prvi put smo na djelu vidjeli neke nove nogometaše Zrinjskog, prije svega Kiša koji je postigao 2 gola, Vukotić, Kiš je postigao 3 gola, Vukotić 2 gola, tu je bio i na djelu Ivančić, kako ste zadovoljni njihovi nastup? Ma, sa svima sam zadovoljan, Vukotić i Kiš su i došli tu jer imaju izuzetno ofenzivne kvalitete, Ivančića znam od prije, znao sam koliko dovodim, igrač koji je radan, koji je izuzetno karakteran, koji zna igrati nogomet, tako da sva trojica su bila jako dobra. Kakvi su idući planovi Zrinjskog? Sutra ćemo se odmoriti i onda od ponedjeljka ponovo ujutro trening, popodne trening, dakle dupli program i idemo po planu. Do kraja priprema, koliko planirate odigrati utakmice, već u srijedu idući protivnik ekipa Croatia Zmijavci, kažete nešto više o tom rasporedu? Pa dobro, tako je, igramo protiv Zmijavaca, za subotu još uvijek tražimo protivnika, nešto smo imali u planu, odnosno ne, tako je, govorim za prvoga. Prvoga smo imali u planu odigrati jaču utakmicu, ali vidjet ćemo da li ćemo uspjeti. Subota je ponovo utakmica i onda je tamo onaj tjedan turnir, tako da evo, imat ćemo još provjera dosta. Rekli ste da ste zadovoljni igračkim kadrom, no hoće li biti možda nekih odlazaka iz kluba, jer na raspolaganju imate veliki broj nogometaša, hoće li biti možda i određenih pojačanja? Pa moguće da će biti nekih odlazaka, ali o tom potom to ćemo još vidjeti. Tražimo još jednog ili dva igrača, vidjet ćemo na nekim pozicijama. Ako uspijemo to dovesti, to bi bilo izuzetno dobro. A ukoliko ne, i ovaj kadar je više nego dobar, ja bih rekao odličan.